Ciao, vedrò. Vedrò, ci sono. Dici tu. Dobar dan svima, hvala što ste se odazvali na ovu novu izjavu za medije. Zbog velikog interesa medija odlučili smo se dati izjavu danas. Znači, kao što ste već upoznati, predsjedništvo IDS-a je na jučerašnjoj sjednici donijelo odluku o pokretanju stegovnog postupka protiv Borisa Miletića zbog kršenja etičkog kodeksa i statuta stranke. Ta odluka je donesena gotovo jednoglasno, dakle od 19 članova predsjedništva, 18 je bilo prisutno, od 18 prisutnih 17 članova je bilo za, a jedan član je bio suzdržan. Ono što je ovdje važno reći da je postupak donošenja odluke bio kroz jednu dobru raspravu, dakle kroz jednu tešku raspravu jer je odluka teška, međutim donesena je tako kako sam malo prije rekao. Ono, ne bismo više zamarali javnost sa našim internim postupcima, mislim da imamo puno važnijih tema za istu kojima se treba baviti i iz tog razloga smo danas odlučili dati ovu izjavu. Što se tiče konkretnih razloga zbog čega je došlo do pokretanja stegovnog postupka protiv Borisa Miletića, u sam meritum stvari ne možemo ulaziti, trebamo dati stegovnom tijelu, odnosno predsjedništvu vremena, da sasluša sve činjenice, sve argumente i da donese konačnu presudu. Što se tiče našega prljavoga veša, ne mislimo ga iznositi u javnosti, a gospodin Boris Miletić će imati šansu, dakle, svoje viđenje stvari iznijeti na samom predsjedništvu. Međusobno razumijevanje i poštivanje i jedinstvo stranke važnije nam je od svega. Dakle, to je način i neophodan i nužan na koji mi radimo i na koji želimo i dalje raditi. I to je na kraju krajeva jučer diskusija na predsjedništvu pokazala. Moramo biti svjesni da smo tu zbog ljudi koji su nas izabrali, da smo tu zbog naših Istrijana koji su nam povjerili njihove glasove, da u njihovo ime zastupamo njihove interese, da u njihovo ime govorimo i radimo. IDS je, kao što znate, najjača regionalna stranka u Hrvatskoj koja se sustavno i iskreno zalaže za javni interes i dobrobit svih Istrijana, te je to naša politička, a i osobna odgovornost. Evo, ja bih toliko, ako ima koje pitanje. Većina medija to znala i ranije, s obzirom da ste jučer izašli s time. Radi se o anketama pred lokalne izbore, pretpostavljam, pa me zanima zašto je to sad trajalo toliko dugo. Pretpostavljam da se frizirao Marin Miletić na uštrb Elene Kuk-Belči, može i on odgovoriti na to pitanje. Kao što sam malo prije rekao, ne bih ulazio u meritum same stvari, dakle, imamo indicije da su povrijeđene određene odredbe etičkog kodeksa i statuta i s obzirom na te indicije utvrdit ćemo do kraja činjenice i donijeti konačni sud. Predsjedništvo Pulskog IDS-a je raspravilo o tome i ukoliko garantni odbor predsjedništva stranke odluči ne isključiti Miletića iz stranke, dakle, po pitanju stegovnog postupka članova stranke, dakle, svako tijelo ima svoju nadležnost. Za članove koji su ujedno i članovi nekog od tijela IDS-a, stegovni postupak u prvom stupnju provodi predsjedništvo IDS-a. Ali može li pustiti IDS? I hoće, imali raspravo o tome Pulskom IDS-u? Dakle, ponovo ću vam odgovoriti, nažalost, na isti način jer drugoga nema. Dakle, protiv članova IDS-a koji su ujedno i članovi tijela IDS-a, stegovni postupak u prvom stupnju provodi predsjedništvo IDS-a. Evo, neobičan je malo tajming, ukoliko se Miletić izbaci iz stranke, gubite i župana. Može komentar na to? Dakle, mislim da mjesto župana nije vezano sa ovim stegovnim postupkom i nemojmo prejudicirati rezultate stegovnog postupka. Tajming nije neobičan, tajming je, dakle, po saznanju činjenice, indicija koje upućuju na to da je moglo doći do kršenja etičkog kodeksa, poduzete su sve radnje koje trebaju biti poduzete i postupak je pokrenut, kao za svakog drugog člana. Hvala.
Da li teretite Miletića na osnovu dojmova ili vaš činjenica? Na osnovu činjenica. Kojih? Kao što sam malo prije rekao, ne mogu reći. Jer bi slučajno da postoji valjni razlog zašto danas nema tu gospodina Paljara koji također potpredsjednik stranke? Ne. Dakle, vidite koliko ima vas, kad bi još i nas bilo toliko, pa bi mi se... Dobro, sad, vi ste odredili jednu osobu, mogli ih je biti više. Ne, slučajno je razlog, odnosno dogovorili smo se da ćemo danas biti u ovom sastavu u kojem jesmo. Je li indikativno da Borisa Miletića jučer nije bilo na sjednici predsjedništva kad ste razgovarali o njemu i zašto ga nema danas ovdje, on je još uvijek služen od plan IDS? Dakle, gospodin Miletić je dobio poziv za predsjedništvo kao i svako drugo, svaki drugi, nikad nisu svi članovi prisutni na predsjedništvu, koji su njegovi razlozi, to ćete morati pitati njega. Da, zanimljivo je da ste razgovarali o nekom koga u tome trenutku nema. Da li se znao dnevni red unaprijed? Da, dakle, mi smo razgovarali o, dakle, i diskutirali o onome što smo morali prodiskutirati. Svako je bio slobodan doći na sjednicu predsjedništva. Gospodin Miletić je bio upoznat sa temom sa temom predsjedništva. I pitanje je sa gospođom Puh-Belče, evo, bili ste uska suradnica gospodina Borisa Miletića proteklih 8 godina, bili ste izuzetno bliski u predizbornoj kampanji za lokalne izbore, danas zapravo dali ste glas, pretpostavljam, protiv Borisa Miletića ili bar bili suzdržani. Kako to komentirate da ste se okrenuli protiv bivšeg šefa i da ga se danas proziva za kršenje etičkog kodeksa stranke, vjerujem da ste s nekim stvarima možda i bili upoznati. Evo, hvala na pitanju. Ja mislim današnja tiskovna je okrenuta potpuno drugom smjeru. Mi govorimo o organizaciji koja ima svoja tijela, gdje je pokrenut jedan postupak i ja mislim da se danas moramo svi koncentrirati upravo na taj postupak, a sve ostalo biti će naknadno. Bit ćemo naknadno. Za pokretanje stegovnog postupka protiv evo vašeg bivšeg dojučerašnjeg. Pa to je pokretanje stegovnog postupka. To ne producira nikakvu odluku. Naravno, mi poštujemo organizaciju, poštujemo tijela, poštujemo statut i pravilnike, prema tome o svemu što će se dešavati dalje biti ćete pravovremeno obaviješteni. Boris Miletić nije baš običan član, on je i predsjednik stranke i gradonačelnik u više navrata, ima svoju težinu, ima prepoznatljivost na nacionalnom nivou. Mislim, to da ste vi pokrenuli stegovni postupak je svima jasno, ali ako ste sad već došli tu i nećete nam reći osim toga da ste pokrenuli stegovni postupak, onda u stvari niste trebali ni dolaziti. Zbog čega ste pokrenuli stegovni postupak? Dakle, Boris Miletić, nije rekli ste običan član, Boris Miletić je član IDS-a i za svakog člana IDS-a vrijede jednaka pravila bez obzira na funkciju. Ja mislim da funkcija još dodatno, tako kažem, pojačava odgovornost za poštivanje svih pravila, svih akata IDS-a i iz tog aspekta, dakle, na njemu je još veća odgovornost nego na nekom, pod navodnike, običnom članu. Borisa Miletića od sinoć nema u javnosti, samo se na Facebooku obratio rečenicom sljedeći potez i moj. Da. Kako komentirate? Kako to komentirate? Osim toga, vi i on se pozivate na zaštitu Istrijana i da sve što radite, radite za dobro Istrijana. Dakle, što se tiče ovoga da je sljedeći potez njoj, da je sljedeći potez njegov, ja bih rekao da jedini logični sljedeći potez bi mogao biti da nedvosmisleno i jasno kaže da će kao svaki član poštivati odluke predsjedništva, odluke tijela koje IDS donosi i to je jedini pravi pristup. Koje su to odluke, na šta odlučite u stvari, da li da ako ga vi isključite da on ne radi problema oko toga ili da počne slušati ono što vi govorite kao predsjedništvo i da je veća suradnja između njega kao župana i vas kao predsjedništva IDS-a? Prije svega, oko čega je prijepor, nisam uspio shvatiti. Prije svega mora ispoštovati odluku da je donesena odluka o pokretanju stegovnog postupka, da mora sudjelovati i doprinijeti predsjedništvu da donese što kvalitetniju odluku i nakon toga ispoštovati jasno odluku predsjedništva kakav god bilo. Podajte li možda da bi Boris Miletić, s obzirom na sva saznanja koje on ima, ima ih više nego mi sam, trebao se uključiti stranku bez da se čeka cijela ta procedura i radi farsa sa medijima i ostalo? To ćete morati pitati Borisa Miletića. Dakle, ja ne prejudiciram odluku stegovnog tijela i ne bih mogao reći što on misli, a ja smatram da treba provesti postupak koji je započet i donijeti odluku. Kako biste vi postupili da se taj postupak vodi protiv vas?
ne mogu odgovoriti na hipotetsko pitanje. Imam jedno pitanje, dakle, nije Boris Pudić bio sam se u tome, ako su i lažirani te ankete i sve zajedno što se događalo, Boris Miletić je pretpostavljeno jedan krug ljudi koji su s njim radili i funkcionirali. Hoćete li vi nakon što stegovni sud donese odluku o svemu tome pokrenuti stegovni postupak i protiv drugih članova IDS-a i koji bi to drugi članovi IDS-a mogli biti zajedno u Borisa Miletića? Dakle, kao za svakog člana IDS-a, dakle, ukoliko postoje indicije i saznanja, pokrenut će se stegovni postupak jednako kako je pokrenut protiv Borisa Miletića i protiv eventualno nekakvih drugih članova koji su na neki način kršili... Duško Kišber je vodio njegovu kampanju. Duško Kišber je recimo upoznat sa, ako su rađene nekakve netočne ankete, to se zadnje sigurno upoznat. On je jedan od tih vinovnika te procedure i svega ostalih. Prema svakom saznanju koje budemo imali, ponašat ćemo se jednako kao i prema ovom. Znači sad ne znate da postoji još netko osim Borisa Miletića koji je sudjelovao u tim nekakvim radnjama koje su protustatutarne? Da znamo, bili bismo pokrenuli postupak i protiv njih. Upravo na Instagramu Borisa Miletića stoji, poštovani, temeljem članaka 9. i 10. statuta IDS-a s današnjim danom 5. veljače 2022. godine istupam iz IDS-a. Komentar? Dakle, nismo dobili, nemam službenu potvrdu toga, ukoliko je to tako kako tu piše, žao mi je zbog toga. Žao mi je zbog svega što je Boris napravio kao predsjednik stranke, kao gradonačelnik grada Pule. Mislim da je to ishitrena odluka, ali van toga stvarno ne bih mogao ništa reći. A sad vratimo se na pitanje koje vam je kolega Marina postavio. Šta to sad znači za poziciju župana? Dakle, župan je izabran na lokalnim izborima i jasno da ja sad u ovom momentu na to pitanje ne mogu odgovoriti. To je nešto što moramo svi zajedno, kao što smo jučer razgovarali svi zajedno, još jednom svi zajedno razmotriti i znaćemo što znači. Boris Miletić je poslao to pismeno, sorry, što je kolegica rekla. Dakle, on je preslikao je dopis koji je poslao vama na Splitsku 3. Kaže da je član od 31.7.96. Mislim, zbog čega je došlo do tog ishitrenog postupka? Da li ste mi prije bili u nekoj komunikaciji i kako to da postoji tako veliki sukob nakon ove sabora gdje u stvari nije bilo nikakvih posebnih prepora, nitko ništa nije iznio posebno? Što se među vremenu dogodilo i zašto je u stvari Boris Miletić istupio danas iz IDS-a bez da iznese svoju stranu nečega što je bilo? Da li s time on sad priznaje da je napravio grešku, da li ćete vi sa stegovnim sudom sada stati ili ćete proceduru odvesti do kraja? Dakle, stegovni postupak se sigurno ne može voditi protiv nekoga ko nije član. Zašto je istupio sada, ponavljam, morat ćete pitati Borisa Miletića. Dakle, sve ove hipoteze koje ste vi sad tu rekli, moguće su, ja ne znam koje. Dobro, da li ćete onda sada kad obustavite stegovni postupak reći zbog čega ste pokrenuli stegovni postupak? Ne. Znači, ostaće tajna ideja. Da. Bojite li se možda da će Boris Miletić sada, nastavno na pitanje kolega Marine, izvjet neki prljavi već vezano za svoje bliske suradnike? Ovdje u kampanji su njega bili svi, osim vas, dali mu podršku u drugom krugu, koliko se sjećamo, bilo je to dosta unisono. Ja mogu reći za sebe da se ne bojim, ukoliko bude nešto na što bi trebalo reagirati, reagirat ćemo i to je sve što po tom pitanju mogu reći. Nemamo se čega bojati. Jel ovo ima veze sa njegovim posjetama što je za malo i u centru i bazinu jučer u Magu, evo je župan nakon 8 godina, dolazi u posjet u Magu pa... Ne bih dovodio to u vezu s tim. Ne. Jeste li imali među vremenu saznanja da se rade istraživanja vezano za ribarsku plovidbu i Borisa Miletića i Viktora, sprega između njih dvoje? Osim onoga što sam čitao u medijima, drugo ne znam. Znači niste ne. Znali vezano za to ne. Da se pogrešite? Hoćete li onda obustaviti stegovni postupak sada kada rekla? Da, odgovorio sam na to. Da. Dobro, mislim da smo ovo odgovorili. Hvala. Još jedno, Boris Miletić u sinoćem postu na Facebooku spominje korporacije. Insinuirao li on to da je iza ovog stegovnog postupka stoje interesi nekoj korporaciji? Dakle, činjenice vezane u stegovni postupak nemaju veze sa korporacijama. A koje bi to korporacije mogli biti?
koje bi to korporacije mogle biti? Mislim, isto vas... Postoje dvije skupine. Elvis, isto vas... I s druge strane, Agroprodukt su krenuli kao korporacije i oni kao... Ne bih, dakle, ne, mislim... Politički interes. To je toliko... Da li su oni s vama skupili kontakte s televizijima, da li su oni utjecali na ovo pokretanje? Ne, na ovo pokretanje nije utjecao nitko. Dakle, na ovo pokretanje je utjecao samo predsjedništvo i činjenice koje su bile iznite na predsjedništvu, a nisu vezane uz indicije koje vi ovdje navodite. I koje mi nećemo nikad saznati. Možda hoćete, možda nećete, ali od nas službeno ih opet nećete sigurno. Okay. Evo, to bi bilo to. Hvala lijepa.